Dakle, ovo je HDZ 90. Ovo je moja ključna poruka danas i to je u sastavima stranačkih tijela i zato jest izborni. Od sad će 90-ku voditi i njome upravljati mladi ljudi. Ljudi koji nisu opterećeni, koji su slobodni. Koji će u svojim prostorima vrlo jasno upozoriti na sve što ne valja. Sve one koji vladaju, HDZ, BiH, SDA, SNSD. I kreirati i voditi politiku 90-ke na najvišim razinama. Danas smo održali 6. izborni sabor na kojem je bilo nazočno 309 ljudi. Potrudili smo se maksimalno da ispoštujemo sve mjere stožera civilne zaštite vezane za pandemiju COVID-19. Mislim da smo to ispoštovali. Izabrali smo sva nova stranačka tijela. Nažalost, i tužan sam, samo zbog jedne stvari, što nismo imali dva kandidata za predsjednika i dva kandidata za zamjenika, ali možda je to u ovom trenutku dobro za našu stranku, da zbijemo redove, da pošaljemo poruku svima koji su nas sahranjivali proteklih 10-12 godina, 90-ke nema, 90-ka se prodala, 90-ka nije samostalna, 90-ka ne misli svojom glavom, ili je produžena ruka Dragana Čovića. A danas vam poručujem u ime svih ovih ljudi, mladih, namjerno mladih ovdje. 90-ka je potpuno slobodna, potpuno samostalna, ili je nije produžena ruka ni Dragana Čovića, niti bilo koga. Jako smo nezadovoljni stanjem u Bosni i Hercegovini, to smo izrazili na našem saboru. Jako smo nezadovoljni gospodarskom situacijom, odlaskom mladih, kašnjenjem svih strategija koje su za to vezane. Jako smo nezadovoljni klasnom podjelom u našem društvu na jako bogate i jako siromašne. I zato vrlo jasno kažemo ko je kriv. Krivi su oni koji vladaju proteklih 20 godina. A ko su oni? Oni su HDZ, BiH, SDA, SNSD i svi oni koji su u dva mandata nelegitimne i nelegalne vlade federacije bili na vlasti u ime hrvatskog naroda, dakle Platforma i Alijansa. A ko jedini nije bio u tomu i nikad sudjelovao? To je HDZ 90. Nikada u vlasti mimo volje svog naroda i nikada samostalno, tako da odgovornost za ovo stanje je najmanje na nama. Želim još nešto posebno na vlasti. Ja sam svjestan da sudjelovanjem u radu Hrvatskog narodnog sabora mnogi nisu zadovoljni. Ali podvlačim i ponavljam, dok god je Bosna i Hercegovina uređena na ovaj način, dok god hrvatski narod nema mogućnost samostalno izabrati člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i sve izaslanike u Domu naroda Federacije Bosne i Hercegovine u Klubu Hrvata, i posebno želim naglasiti, i zato ću se zalagati, u Vijeću naroda Republike Srpske. Pa možda jedan simpatičan prijedlog dugoročno da o njemu razmišljamo, da vidimo zajednicu općina hrvatskih u Republici Srpskoj. Dok god je to tako uređeno, HDZ 90 će biti za stolom gdje se donose ključne nacionalne odluke i nikada nećemo ići ispod tog minimuma. I ne može nitko, niti ima pravo, staviti u istu ravan sporazum s HDZ-om BiH i HNS. HNS je iznad toga, ovo je sporazum dvije stranke koji je realiziran na način na koji je realiziran i on praktično u ovom trenutku i ne postoji. HDZ 90 ide dalje. Ide dalje sa ovim mladim ljudima, sa ljudima koji nisu opterećeni, sa ljudima koji imaju znanje, koji imaju slobodu i oni će kreirati politiku i put HDZ 90. Isto tako, to je sad stvar mog osobnog stava, ja to moram reći pred kamerama, svim onim novinarima, a mali ih je dio, vrlo mali ih je dio, koji su toliko tendenciozno, nakon mog osobnog učvršćivanja položaja naše stranke u HNS-u i bezobrazno i nekorektno, politiku 90. na vrlo nekorektan način predstavljali javnosti, kontaminirali i mene i moju stranku zbog toga, kao da smo produžena ruka, kao da nismo slobodni. A ja vam kažem i pozivam sve one koji misle da nismo slobodni, nek dođu, nek to pitaju, nek to provjere. A naročito onim kvazi analitičarima političkim, plaćenicima, koji si uzimaju za pravo iz udobnih fotelja, nečiji trud i rad, na takav način minorizirati, e to neće biti ovi ljudi, e to neću biti ja, e to neće biti 90. Ići ćemo vrlo čvrsto za sve interese hrvatskog naroda i naše domovine Bosne i Hercegovine i nikad je se odreći nećemo.
I nikad je se odreći nećemo na način da je to zemlja, kao što piše u našoj deklaraciji, ravnopravnih konstitutivnih naroda sa istim političkim pravima i svih ostalih njenih građana, ma kako se oni izjašnjavaju. Nikada nećemo odustati od težnje za modernizacijom Daytona, za jednim evropskim Daytonom, za jednim evropskim ustavom Bosne i Hercegovine, uređene funkcionalne države, države kojoj se nećemo 20 godina baviti ovakvim temama i u kojoj nećemo imati, ako Bog dragi da, visokog predstavnika, već ćemo biti suverena država u kojoj će se donositi sve važne odluke za ovu državu. Također, na Saboru smo vrlo jasno poslali poruke onima koji su na vlasti. Ovoj državi ne trebaju blokade. Ovoj državi treba dogovor, ovoj državi treba kompromis. U ovoj državi nitko, bez obzira na sve što je se dogodilo, nema pravo zaustaviti isplatu plaća i ugroziti egzistencije tolikog broja ljudi zbog nekih političkih interesa. Rješenje je za stolom, za dogovorom i za kompromisom. E zato se zalaže 90-ka. Nikada ispod nacionalnog minimuma i nikada podržavati ove loše politike koje su krive za trenutno stanje u Bosni i Hercegovini. Danas se moglo čuti i neke nezadovoljnike, već se zaoglašavaju medijima zbog toga iz Rame i Posavine. Danas tih ljudi, koliko sam ja mogla primijetiti, i nije bilo u toj mjeri. Spočitavali su vam, dio ste odgovorili na tu blisku suradnju s Draganom Čovićem. Hoće li kakvih promjena biti u tim općinskim organizacijama, gradskim organizacijama, što će se dalje događati i hoće li dakle biti kakvih promjena? Uopće vi komentirate, što, na primjer, iz vaše Rame danas nije bilo predsjednika općinskog odbora HDZ-a 90. To je 90-ka. Potpuna sloboda, potpuna demokracija. Što god želite reći, možete reći javno. Što god želite kritizirati, pa i predsjednika, i zamjenika, i sve ostalo, rukovodstvo stranke, potpuna sloboda, bez ikakve kazne i sankcije. Što se tiče općinskog odbora Proza Rama, danas je bilo tu desetak ljudi iz općine Proza Rama, shvatit ćete da sam ja posebno emotivno vezan za tu općinu jer iz nje dolazim. Tužan sam što nisu bili svi, ali to su naša unutarnja nekakva razmimoilaženja, a moja ruka je stalno pružena. Ja se nikada neću odreći ni Posavine ni Rame i ti ljudi uvijek imaju moju ruku pruženu. Razgovarat ćemo i vidjet ćemo u kojim će pravcu ići naše odluke. Ali smo zaokružili, zaštitili stranačke bokove, formirali nove odbore, dali prigodu mladim ljudima. Moj zamjenik Stipe Tokić, koji takvu borbu u Jajcu vodi za poziciju i hrvatskog naroda i svih građana, ima 26 godina. Priča tečno engleski jezik, vrlo vješt političar koji je prošao kroz Europsku pučku stranku sve što je trebalo proći. Na taj način ćemo doći do dogovora i do kompromisa. A ja nemam problem s kritikom. Mene treba kritizirati jer sam ja taj koji ovu stranku predstavlja i jednostavno moram i griješiti. A kad griješim, kritika uvijek dobro dođe. Evo samo ako možete još kratko, malo prije ste rekli sa HDZ-om BiH praktično da sporazum taj ne postoji, možete li samo to odjeti? Mogu, dakle, to je potpuno nebitna priča u kontekstu u kojem se mene povezuje s tim sporazumom. Ja ponavljam, dok god je Bosna i Hercegovina uređena na način da imamo dva entiteta, tri naroda, i još tom trećem, najmalobrojnijem narodu se kontinuirano bira član predsjedništva i želi se birati dom naroda, klub Hrvata u Federaciji Bosne i Hercegovine, ja ću biti zajedno sa svakim Hrvatom i razgovarati o rješenju toga problema. A što se tiče, potpuno niža, to je razina potpuno niža i nebitna. Taj sporazum niti je realiziran, niti on praktično postoji. Dakle, mi smo potpuno samostalna subjekat, bez ikakvih obveza prema bilo kome. Dakle, HDZ BiH je jedna opcija, mi smo druga. Na lokalnim izborima smo suprotstavili im se u svim općinama. Negdje smo napravili bolji rezultat, negdje lošiji. A neki drugi su imali kandidate koji su zaustavili izbor načelnika HDZ-a 90. u Livnu i u Neumu i ne znam je li još u nekim općinama bilo. Dakle, mi smo potpuno samostalni. Evo, kolegica Anita je već rekla da su vam pojedini, evo, Rama Posavina, spočitavali, dakle, suradnju sa Draganom Čovićem i da se veže sve to samo za izborni zakon. Je li izborni zakon stvarno jedini problem zbog čega ljudi napuštaju zemlju? Je li imate neku strategiju dok se radi na tom izbornom zakonu paralelno da se radi na boljem životu ljudi? Točno, u pravu ste, dakle, nažalost, pod izborni zakon je se podvuklo sve ono što ne valja u Bosni i Hercegovini kod Hrvata. I to se vrlo vješto stavlja pod izborni zakon od onih koji vladaju već 20 godina. Nije izborni zakon jedini problem, ali je najvažniji politički problem.
Dakle, Hrvata može iseliti iz Bosne i Hercegovine još 100.000. Ali mi moramo nastojati na izmjeni izbornog zakona da dugoročno zaštitimo tu političku nit predstavljanja hrvatskog naroda. Jer ako to ne završimo, mi ćemo za 5 godina postati manjina u ovoj državi, jer će nas predstavljati Željka Komšić, Sejde, ne znam već ko će nas predstavljati. Nećemo imati legitimne političke predstavnike. A ova ekipa, ovi mlađi ljudi ovdje, su zaduženi skupa sa mnom da otvorimo sve teme koje su ovi koji su na vlasti sakrili za izbornog zakona. Pa ja mislim da je svatko svjestan da iz Bosne i Hercegovine ode svatko tko ima prigodu. Da u Bosni i Hercegovini je tolika klasna razlika kakva nikad nigdje nije postojala, da imate 5% bogatih i 95% siromašnih. Pa svatko je svjestan da u Bosni i Hercegovini kriminal i korupcija nikada nisu bili na većoj razini. Dakle, sve te teme ćemo otvarati, siguran sam, i razgovarati o njima i nuditi rješenja. Jer malo smo deficitarni bili i bili smo malo opterećeni zbog korona krize, nismo uspjeli održati sabor već 1,5 godinu na ovaj način, da dobijemo novi legitimitet, da se kapacitiramo s ovim ljudima koji imaju znanje, moć, hrabrost, mladost, odlučnost, da krenu naprijed. E to će biti politika.